Poštovani gledatelji, dobar dan. Po zapadnokršćanskom kalendaru danas je Badnjak ili Badnji dan, dan uoči Božića. Kako se Hrvati nazivaju ova dva blagdana? Imena Badnjak ili Badnji dan etimološki se obično povezuju s glagolom bdjeti. Dvočlano ime Badnji dan uobičajenije je kod štokavaca i kod dijela čakavaca, a u ostalih Hrvata je to obično Badnjak. Naravno, oba ta imena javljaju se u različitim fonološkim inačicama, pa je, na primjer, u čakavaca to vrlo često Badnji dan, Badnji don ili Bodnjak. Vrlo je zanimljivo u tom pogledu ime na otoku Susku, non Bodni, te u Vrbniku na Krku gdje se kaže na Bednji, pa je na Badnjak na Bednji. U Istri i dijelom u okolici Istre je ime Vilija Božja ili s premetanjem Vilija Bojža, a to je opet isto značenje jer je vigilija latinski bdjenje. U hrvatskom grobu u Slovačkoj kažu Ščedri dan, to je slovakizam, a karačevski Hrvati u Rumunjskoj kažu Trpidan, jer taj dan imaju vrlo snažan post. Inače je toga dana u crkvi se obilježava i Adam i Eva, zato šokački Hrvati imaju čestitku čestitam vam Badnjak Adama i Evu, a Hrvati u Gradišću u Austriji meteorološku poslovicu kakovo vrime donesu Adam i Eva, takovo je većinom do zadnjega dnjeva. I za blagdan Božić rabe se različiti nazivi. Za Božić staro je ime porojenje. Vrlo često u čakavaca u hrvatskom grobu kažu narodenje Krista Pana pod slovačkim utjecajem. Inače se za ime Božić rabe različite i fonološke i morfološke inačice. Pa moliški Hrvati ga zovu Bošća, a u čakavaca je vrlo često Božić i množinsko ime Božiki. U Gradišću je poslovica meteorološka Božiki na placi, vazmi za pećun. Znači, ako je za Božić lijepo vrijeme i za Uskrs će biti hladno i obrnuto, jer ako na Božić lijed visi na kiću, veseli se lipomu protuliću. U Komiži na Visu na Božić obično pada kiša, pa zato imaju izreku Bozitje su popišovce.